Lijepo vas sve pozdravljam. Evo još jedne teme koja je povezana sa ljubavi, o kojoj smo govorili kroz 3 kratka videa. Pričali smo nešto o zaljubljenosti, o ljubavi na prvi pogled. Mislili smo pod tim zaljubljenost kao ljubav na prvi pogled, pa smo onda nešto rekli i o ljubavi na drugi pogled, kad već vidimo ko je to u koga smo se zaljubili, koje su to karakteristike te osobe. I onda smo govorili o zreloj ljubavi koja je u stanju da voli drugu osobu znajući ko je ta druga osoba. Da joj to što zna, mane i vrline, ne koči, ne sprečava u tome da razvija jedan lijepi ljubavni odnos. Međutim, vi ste se sigurno dok smo mi to govorili zapitali je li moguće da baš svi kad govore o ljubavi govore gotovo isključivo o ljubavi misleći na romantičnu, partnersku ljubav, na ljubav dvoje ljudi koji su u jednom specijalnom odnosu, a prije se nekad nisu ni poznavali. Naravno da to nije jedina ljubav i da kad čovjek osjeća tu ljubav ne treba nikako misliti da je ta ljubav toliko specijalna, toliko ekskluzivna, toliko važna da sve druge ljubavi stavlja sa strane. Mi smo sposobni voljeti više osoba na različite načine. Mi, iako smo u lijepom partnerskom odnosu, mi itekako volimo svoju djecu, na primjer, možda više nego i sebe u nekom trenutku. Toliko zna ta ljubav biti velika. Naravno, djeca traže određenu zaštitu, određenu skrb, pa je ta ljubav jedan dio vremena itekako intenzivna, itekako nas kompletno obuzme. Naravno, djeca rastu i oni idu pomalo svojim putem kojega su našli, a mi smo uvijek tu, ali više nismo glavni likovi u njihovom filmu, nego smo sa strane, a oni idu k drugim ljudima, idu prema svojim prijateljima, traže svoje partnerske odnose, idu prema svojoj struci, tako da roditelji stanu sa strane nakon što su djeca odrasla. Osim te važne ljubavi, mi svi jako dobro znamo kako je ljubav koju mi odrasli i kad smo djeca bili, pa i kad smo odrasli, imamo jedno posebno mjesto u našem srcu za naše roditelje. To su ti ljudi koji su 9 mjeseci prije nego što smo mi došli na svijet imali jedan posebni inspirativni trenutak i zato smo mi tu. I naravno da smo im zahvalni za samu tu činjenicu da su nam omogućili da vidimo ovaj svijet i da u njemu živimo. Ali isto tako oni su osim tog donošenja nas na ovaj svijet svašta nešto lijepo učinili za nas, prenijeli neke genetske karakteristike, naučili nas nešto, brinuli se o nama. Toliko ima pjesama o majci, o ocu, o roditeljima, jer pjesnici nekad puno bolje znaju to objasniti nego psiholozi. Htjela bih reći pokoju riječ i o prijateljima, jer brata ti rodi majka, sestru ti rodi majka, a prijatelja biraš sam. Dakle, i braća i sestre negdje spadaju u tu skupinu uže obitelji, oni su tu kao i roditelji. Naši i uvijek će biti naši. A prijatelje izaberemo po nekom afinitetu. Ko nam je prijatelj?
Prijatelj je osoba koju osjećamo da nam je srodna. Prijatelj je neko s kim možemo doći do rasprave i do zaključka bez da idemo na sud. Prijatelj je neko koga smo izabrali da nam bude kao brat. Da nam bude neko ko će biti uz nas, uz koga ćemo mi biti i koji će nam uljepšati i sebi i na taj način i nama život. Imati prijatelja, to znači imati nekoga kome ćemo se izjadati. Pa kako ja često kažem da mi psiholozi u ovom našem okruženju nemamo toliko posla. Zato što prijatelji odrađuju jedan dio posla. Čovjek o kojemu je nešto teško, on to kaže svom prijatelju, svojoj prijateljici, srodnoj duši, dragoj osobi koja je uvijek na njegovoj ili njezinoj strani. Dakle, prijatelji, rodbina koju smo dobili svojim rođenjem, krvno srodstvo, pa rodbina koju smo dobili kroz partnerske odnose, kako je još zovemo točnije i bolje svojta. To su svoji smo si, ali smo postali svoji tako što su to bliski srodnici naših partnera. Imamo znači različite ljubavi. Imamo još i ljubav, da nabrojimo samo najvažnije, prema svome poslu, prema svome hobiju, prema mjestu odakle smo prvi put možda otvorili oči i pogledali svjesno ovo što nas okružuje, a vjerojatno mnogi ljudi imaju još neku posebnu ljubav, neki posebni odnos prema nečemu što zapravo ni sami ne mogu izgovoriti. To neko oduševljenje koje čovjek nosi u sebi, to nešto što nas može učiniti da uživamo u nekom umjetničkom djelu, da uživamo u nekoj situaciji koju smo prepoznali kao bitnu. To nešto zašto se mi možemo inspirirati i potaknuti. To nešto što se nama dogodi je jedan putokaz, jedno uljepšavanje našega života i razvoja. Dakle, ima različitih ljubavi i sve su one za nas važne i ni jedna ljubav ne poništava drugu. Mi smo sposobni voljeti različite ljude na različite načine. Nekoga volimo kao brata, nekoga volimo kao prijatelja, nekoga volimo kao kolegu na poslu koji nas uči, pomaže i tako dalje. Naše srce može voljeti i nemojmo nikad mjeriti i zamjerati drugima. Joj, ti više voliš sestru nego mene, ti više voliš, ne znam, majku svoju nego mene. Pa voli se na različite načine, različite ljude. Onaj koji voli, ja bih rekla da je on psihički zdrav. Onaj koji može emocionalno nekoga puniti, kako ja to kažem, i biti ispunjen sa pozitivnim emocijama, on ima važnu pretpostavku psihičkog zdravlja. Lijepo vas pozdravljam.